Da Zaprešićka mladež ima odlične ideje kako iskoristiti turističke potencijale u gradu, pokazali su učenici hotelijersko-turističkog smjera Srednje škole Ban Josip Jelačić, koji su nakon što su odradili praksu u turističkoj zajednici, prezentirali svoje ideje vezane za organizaciju događanja, novih suvenira ili gastro ponude. Mi smo došli na ideju da bi svaki restoran na svoj meni dodao neko tradicionalno jelo i servirao ga u obliku slova kako bi sami gosti koji dolaze u restoran mogli istražiti i kuharicu tradicionalnog grada Zaprešića, ali i samu povijest grada Zaprešića. Bilo bi se naravno puno jela, mi smo baš našli recept za omlet sufle iz novodvorske kuharice koje smo onda odlučili iskoristiti kako bi tako unaprijedili gastro ponudu restorana. Ja i moja kolegica imale smo projekt izmisliti, to je smisliti turu ili izložbu koja ima simbole Zaprešića. Mi smo smislile izložbu na uvršilnici koja je interaktivna, s tim da povezujemo svijet medija koji je sve više zastupljen danas i više će ljude zaintrigirati ako skupljaju neke bodove. Tako mi imamo u svojoj izložbi QR kodove s znamenitostima Zaprešića. U projektu je sudjelovalo 26 srednjoškolaca koji su radili u paru, tako da je ovom prilikom prezentirano 13 učeničkih projekata. Mi smo im zadali nekakve smjernice, upute kako bi trebali istraživati tržište, da malo prouče kako rade to drugi gradovi i na temelju toga oni su sami osmislili, evo recimo primjerice, kako bi trebali izgledati novi suveniri grada Zaprešića ili kako bi trebao izgledati neki nova manifestacija na jezeru Zajarke. Marija Jandras Horvatin dodala je da se projekt pokazao uspješnim te će se s njim nastaviti, a neke od učeničkih projekata implementirat će u rad turističke zajednice već od iduće godine. A koji su, ja bih rekao, i poslovi budućnosti.